1992. godine Milan Trutin Šilje, junak bitaka, za Dubrovnik bio je dobri duh Treće Imotske bojne. Milan Trutin Šilje je legenda na čijim je grobljem 1992. plakao hrvatski general Janko Bobetko i ta suza prekaljenog ratnika proljevena je za čovjeka ljudinu koji je odbijao plaću dok je branio voljenu Hrvatsku. U svibanjskim bitkama oslobođenja Dubrovnika poseban pečat dali su hrvatski vojnici iz 1. i 4. gardijske brigade. Danas izdvajamo sjećanje na jednog junaka, Milana Trutina Šilje, pripadnika 3. Imotske bojne 4. brigade, koja je dala nemjerljiv doprinos oslobađanju južne Hrvatske. Guslar Tomislav Smoljko pjeva o Milanu Trutinu, zvanom Šilje, legendi. Kako piše u listopadu 1992. godine plakao hrvatski general Janko Bobetko. Je branio Hrvatsku, otvara pitanje zašto se prolila, tko li je taj neznani junak, kako bi rekla narodna pjesma. Milan Trutin Šilje rodio se 1. studenoga 1956. godine kao drugi sin od 4 djece, koliko su ih imali Iva i sada već pokojni Marko. Djetinjstvo provodi u društvu svojih vršnjaka, uz magarce, konje, zečiće i druge životinje, bez kojega nije bilo moguće zamisliti život tadašnjih klapčića u Dalmaciji, pa tako ni u Gornjem Podbablju, 10 km južnije od Imotskoga, gdje je rastao Šilje, budući zidar, njemački gastarbajter, hrvatski bojovnik i na koncu legenda. U trenutku kada je Hrvatska stala pred povijesnom odluku, pred proglašenjem samostalnosti i njezinim ostvarenjem, Šilje se kao i većina radno sposobnih iz Imotske krajine nalazio na radu u Njemačkoj, situiran u dovoljnoj mjeri da može realizirati sve one blagodati koje nudi zapadna civilizacija, vječiti zabavljač uz kojega je vezano bezbroj dosjetki, bacuje njemačke papire i na početku agresije na Hrvatsku stupa u 3. Imotsku bojnu. Tako se Milan od 1. studenoga 1991. godine našao na prvoj crti bojišnice u Čavoglavima, da nam ga ne bi oteli kad nam lipo piva, mislio je na pjevača Thompsona. Na Božić je u Gracu, na moru. Zvona zvone, a diže se bura iz Zagreba, jer srušen je orijaški spomenik, čija je noga dominirala iznad crkvenog zvonika, koji je vaza simbol i nada svih Imoćana. Izgleda je da će skočiti na crkvu. Tako su poslije rušenja opravdavali svoj čin. Odlaze za kaznu u Topolo selo kod brda Imotice u Hercegovini. Dubrovnik je u okruženju, bez života, na izdisaju, pred očima civilizovane Europe. Grca, na prvoj crti, svaki dan padaju kiše, uglavnom minobacačkih projektila. Momci, tko se boji neka izađe, poziva ih zapovjednik. Rađe poginuti nego ispred stroja, odgovara Šilje. Potom zavala i priča koju nam kazuje suborac Ante Perićos. Šilje sjedi na strani sa Srbinom i pije rakiju. Nemoj mi ga krećati, sidi po pisanama. Šilje već postaje nezamjenjiva karika u odlučnim trenucima u kojima treba pobijediti strah, neizvjesnost, podići glavu i viknuti. Idemo za Hrvatsku. Zimi 1992. godine u Grahovištu, iznad Bistrine, prirodne granice koja mostom odvaja Dubrovačko područje, koju drže neprijateljske snage. Potom u Prapartnici, gdje pogiboše Jukić, Ljubičić i Bašić. Smrt sve više zahvaća bojnu, a zadaće su sve teže i još teže rizika. No Šilje vadi nove bisere. U svibnju na Hutovačkom Gracu mijenja s borcima 1. brigade gajbu pive za srušeni tenk i na godišnjicu formiranja 3. bojne Imotski tutnji od veselja i cike zbog Šiljina tenka. Bilo je to vrijeme s jedne strane ratnika i s druge
zbjegova u Italiju, Njemačku, onih koji su danas jako glasni. Stvaraše se legendarne minhenske bojne koje danas mašu svojim strojevima, a oni, ludi Imoćani, kako ih nazvaše zbog dragovoljne odluke da zauzmu Golubov kamen, mjesto iznad rijeke Ombele u rijeci Dubrovačkoj, koje nikada nije bilo u hrvatskim rukama, a s kojega su Srbi presjekli jednu kopnenu vezu s Dubrovnikom. Pripreme su tekle u Trstenu, tamo je danas spomenik poginulim Imoćanima u Domovinskom ratu. A onda, nakon više pokušaja, Kakoza 2. srpnja 1992. oslobodiše Dubrovnik sa zapadne strane. Na Golubovu kamenu, u neproglednom brisanom prostoru uz potporu hrvatskog zrakoplovstva poginuše još 2 viteza, Vinko Žužul Pašić i Branko Kutleša. Obećanje o dugačkom odmoru nakon uspjeha na Golubovom kamenu pretvorilo se u običnu zabludu. Vlaštica, brdo koje dominira u Dubrovačkom zaleđu, a kojega Srbi danonoćno gađaju, gradi sve njegove prilaze. Nova je meta. Pripreme su trajale puna 3 mjeseca. Priča drugi Šiljin suborac, Zlatko Carević, invalid Domovinskog rata koji je 22. listopada bio u Šiljinoj skupini, kada je počela akcija za uzimanje Vlaštice. Ja idem sam, govorio je Šiljo, jer toga jutra prema rasporedu nije trebalo ići u akciju. Nebo kao da je bilo na strani neprijatelja. Kiša je ljevala kao iz kabla, a neprijatelj zaklonjen utvrđen na visinu. U popodnevnim satima pogiba jedan od uzdanice male, ali odabrane skupine. Mate Vučak Čigra umre s uzvikom: Rode, volim Hrvatsku. Neprijatelj je u velikoj prednosti. Fijuci granata ulijevaju strah, ali Šilje i dalje veseli suborce. Viče iz neke gromače 100 metara ispod srpskog bunkera: neće vas Nana pripoznati kad vam dođem Gorika. I došao je 24. listopada 1992. Bacio 2 bombe na neprijateljski bunker, završio akciju i pao pogođen od trombonske mine, koja je doletjela oko 23 sata, sat nakon što je označen prekid vatre, kao znak uspješno završene akcije. Šilje kao legenda i danas živi u pjesmama, novinskim člancima i knjigama. Janko Bobetko, Sve moje bitke, roman Pucanj u veličinu autora ovih redaka, opominjući Hrvate kako se samo optimizmom može pobijediti zloba